Vjerovanje u Allahove knjige, kitabe. Ovdje se misli na knjige koje je Allah objavio poslanicima kao milost i uputstvo stvorenjima kako bi ostvarili sreću i na ovome, a i na budućem svijetu. Vjerovanje u knjige obuhvata četvero. Prvo, vjerovanje da ih je stvarno Allah objavio. Drugo, posebno vjerovanje u knjige čija imena znamo, poput Kur'ana koji je objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, te vrata koji je objavljen Musa alejhi selam, Injila objavljenog Isa alejhi selam, Zebura kojeg je Allah dao Davudu alejhi selam i općenito vjerovanje u knjige čija imena ne znamo. Treće, vjerovanje u ono što je u njima kazano, ako se potvrdi ispravnost toga, poput vjerovanja u sve ono što je kazano u Kur'anu, kao i vjerovanja u ono što nije iskrivljeno od prijašnjih knjiga. Četvrto, postupanje po onome što je u njima kazano, ako nije derogirano, te prihvatanje i zadovoljstvo sa onim što je u njima spomenuto, bez obzira da li razumjeli mudrost toga ili ne. Sve prijašnje knjige su derogirane, odnosno dokinute Kur'anom. Allah uzvišeni kaže: a tebi objavljujemo knjigu, samo istinu, da potvrdi knjige prije nje objavljene i da nad njima bdi. Kur'an El-Maida 48. ajet, to jest da im bude sudija. Dakle, nije dozvoljeno primjenjivati propise iz prijašnjih knjiga osim ukoliko je neki od njih potvrđen Kur'anom. Plodovi vjerovanja u knjige koje je Allah objavio. Prvi, spoznaja Allahove brige o svojim robovima iz razloga što im je poslao knjige koje će ih voditi kroz život. Drugi, spoznaja Allahove mudrosti u propisivanju, a to vidimo iz toga što je svakom narodu objavljivao ono što mu odgovara u datom trenutku. Allah uzvišeni kaže: svima vama smo zakon i pravac propisali. Kur'an El-Maida 48. ajet. Općenito kazujući, vjerovanje u knjige podrazumijeva da je uzvišeni Allah spuštao, odnosno objavljivao knjige svojim vjerovjesnicima i poslanicima kako bi pojasnili njegovo dželešanohu pravo i pozvali ljude da mu budu pokorni. Uzvišeni Allah o tome kaže: mi smo poslanike naše s jasnim dokazima slali i po njima knjige i terazije objavljivali da bi ljudima pravedno postupali. Al-Hadid 25. ajet. Svi ljudi su sačinjavali jednu zajednicu i Allah je slao vjerovjesnike što radosnu vijest i opomenu nose i po njima je slao knjigu, samu istinu, da se po njoj sudi ljudima u onome u čemu bi se oni razilazili. Sura El-Bekare 213. ajet. A kada je posrijedi parcijalno vjerovanje u Allahove knjige, pa vjerujemo u svaku knjigu koju je Allah po imenici spomenuo, kao što smo već rekli, to su Tevrat, Inčil, Zebur i Kur'an. Plemeniti Kur'an je najvrijednija objava, a ujedno i posljednja. On bdije nad svim ostalim knjigama i potvrđuje njihovu istinitost. Kur'an je knjiga koju su dužni svi ljudi slijediti i po njoj suditi, a istovjetno je i sa vjerodostojnim sunetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah je poslao svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u svojstvu izaslanika svim ljudima i džinima, te mu je objavio ovaj Kur'an kako bi u skladu s njime pravedno im sudio. Uzvišeni je učinio Kur'an lijekom za sve duševne bolesti. U njemu je pojašnjenje o svemu, te uputa i milost svim vjernicima. Allah Dželšanu je rekao: mi smo tebi spustili, to jest objavili knjigu, što je za sve objašnjenje, te uputu, milost i radosnu vijest muslimanima. Reci, o ljudi, ja sam svima vama Allahov poslanik, njegova vlast je na nebesima i na zemlji, nema drugog Boga osim njega, on život i smrt daje i zato vjerujte u Allaha i poslanika njegova, vjerovjesnika koji ne zna da čita i piše, koji vjeruje u Allaha i riječi njegove, njega slijedite da biste pravim putem hodili. Molim Allaha Đelešanhu da nas uputi na pravi put, da nam podari svaki hajr i dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.